Može. Evo, dobar dan svima. Danas sam kao predsjednik antikorupcijskog vijeća primio dvije prijaviteljice nepravilnosti, dakle gospođu Maju Đerek i gospođu Nadu Ružić, uoči izglasavanja novog zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti. Na taj zakon i samo antikorupcijsko vijeće iznijelo je više primjedbi. Taj zakon prvo kasni, mi svi znamo kada je donesena direktiva i koliko mi kasnimo sa donošenjem ovog novog zakona. Isto tako, u novom zakonu nije osigurana besplatna sekundarna pravna pomoć svim prijaviteljima nepravilnosti neovisno o imovinskom cenzusu. Dakle, ova država treba poslati jasnu poruku da će stajati iza svih prijavitelja nepravilnosti. U Hrvatskoj se često propituju motivi zašto netko nešto prijavljuje. To ne treba biti interes države. Interes države treba biti zaštititi svakog prijavitelja nepravilnosti, jer prijavljivanje nepravilnosti je jedini način kako možemo te nepravilnosti ispraviti, kako možemo spriječiti korupciju i kako možemo stvoriti mehanizme za učinkovitu borbu protiv korupcije. Ja ću osobno kao predsjednik antikorupcijskog vijeća stajati iza svih prijavitelja nepravilnosti, pozivam ih da mi se obrate. Protiv ovog zakona ćemo sutra glasovati jer nisu prihvaćeni niti amandmani udruge koja štiti prijavitelje nepravilnosti, ali niti naši amandmani. Isto želim zapravo poručiti da je skandalozno da ovaj zakon predviđa oštrije kazne za one koji u dobroj vjeri možda prijave neku nepravilnost, ali se to ne može u neku ruku dokazati. A puno su manje kazne, na primjer, za odgovorne osobe, dakle, koji sprječavaju prijavljivanje nepravilnosti. To pokazuje kakav je odnos u Hrvatskoj prema prijaviteljima nepravilnosti. Evo, nakon mene će kratko gospođa Đerek reći svoje primjedbe na zakon i to je to što se nas tiče, a gospodin Petrov će dati odgovore kasnije na sva ova aktualna pitanja. Pa evo, ja bih htjela reći da sutra je izglasavanje, dakle, ovog konačnog predloga zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti. I evo, vrlo je, dakle, izvjesno da će on biti izglasan takav kakav je. Dakle, mi u ime udruge i mi svi kao, koji smo u toj udruzi kao zviždači, smo se protivili takvom načinu normiranja, zato što direktiva koja je na snazi omogućuje jako, dakle, široko transformiranje u nacionalno pravo. Dakle, ono što mi možemo zaključiti iz ovog cijelog zakona da on izrazito represivan, dakle, da su kazne koje su propisane za prijavitelje nepravilnosti, dakle, jako stroge. I evo, kao što je gospodin Grmoja rekao, dakle, viša kazna je propisana za nekoga ko prijavljuje nepravilnost, a to možda u krajnjoj liniji ne može dokazati, nego za poslodavca, dakle, fizičku osobu koji sprječava prijavljivanje nepravilnosti. Takav zakon poručuje, dakle, bilo kojem prijavitelju nepravilnosti da šuti, da ne izlazi, da čuva svoj posao, kao što većina, dakle, to ljudi sad i radi. Međutim, takvim načinom nećemo promijeniti ništa. I ono što nama, dakle, udruzi ostaje nakon sutrašnjeg, pretpostavljam, izglasavanja zakona je obratiti se vanjskim institucijama i prvenstveno već smo se obratili OECD-u. Kao što znate, OECD je jedan od uvjeta za pristup Hrvatske rekao da će i biti i učinkovita zaštita zviždača, što vidimo da se, dakle, nije dogodilo. Obratit ćemo se i svim drugim vanjskim institucijama i evo, moramo reći da je i OECD poslao izvješće prema kojem, dakle, Hrvatska ispunila najmanje uvjeta od svih pristupnih država, što pokazuje, dakle, kakav je i odnos države prema zviždačima. Sukladno tome, dakle, mi ćemo se nastaviti boriti kroz EU, vanjske institucije, pa čak i američke i sve ostale koje nam budu nadostupne. Evo, hvala. Što? O čemu? O funkcionalnom spajanju općina, jer može, dakle, plani vlade da se općine dopuncijom na one vaše prijedloge reforme, jer to nekako dobar, pozdravljate li to i
Pa mi moramo vidjeti taj prijedlog, ali svakako smo mi predlagali da se manje općine udruže sa većim gradovima koji su u njihovoj blizini, da možda veći gradovi preuzmu određene funkcije tih manjih općina, pa se one ne moraju ukidati, nego može ostati njihovo ime i sve ostalo jer su ljudi uz to vezani, a da poslove obavlja nekakav veći grad koji je u njihovoj blizini. Ali trebamo vidjeti prijedloge reforme, svakako smo uvijek za racionalizaciju, ali u ovom trenutku, dakle, ne mogu samo na temelju ovog vašeg pitanja komentirati nešto što nisam vidio. Hvala. Hvala.